Naš novi član je i 22-godišnji Mirko Marić, dolazi iz Videotona. Želimo dobrodošlicu, želimo ti puno golova i dobrih nastupa za bijelo-plave. Rekao si da nisi puno razmišljao kada je stigao poziv iz gradskog vrta. Pa hvala vam. Nisam razmišljao zato što pratim Hrvatsku ligu, pratim nogometni klub Osijek, znam koliko ovo velik klub i mislim da Osijek može puno. Tako da također došli su do četvrtog pretkola, nažalost nesretno ispali, ali kažem, ja ću pomoći Osijeku koliko mogu da sljedeće godine probamo napraviti korak više. Sjećamo se jako dobro Mirka Marića dok je igrao za Lokomotivu i u međusobnim dvobojima sa Osijekom postizao golove. Mislim da ih je tri bilo, Mirko. Da, jes. Tri gola sam zabio, ali nadam se da ću od sada zabijati tim tempom za Osijek. Igraš klasičnog napadača, rekao si već da iznimno respektiraš i konkurenciju koju ćeš imati u gradskom vrtu. Igram klasičnog napadača, da, možda mogu igrati i iza klasičnog napadača. Konkurencija je odlična, Ejupi, Boban, to sve provjereni igrači koji su se dokazali već. Neće mi biti lako, ali ja ću se boriti da ću svoj maksimum, svaki trening, svaku utakmicu, pa nek trener odluči.